Gospodine Bandić, Recite. jeste li vi u Jesam baš. kolovozu 2013. zaposlili stanovitu Slavicu K. na mjestu posebne savjetnice Zagrebačkog holdinga za financije? Jesam, pa što? Pa gospođa ima 5 razreda osnovne škole. A šta ćemo više? Mislim, evo, pogledajte ministra financija, ali tako, on ima visoke škole, a proračun i dalje u banani. A ona kućanica i sve račune plaća svaki mjesec, sve na vrijeme. I kućon je, mužon je ispeglan i čist, djeca su na broju i sita. Dobro, a što je s računom vaše predsjedničke kampanje iz 2009. Šta s njim? Pa, nakon kraja te kampanje, skroz do lipnja 2012. je još 24 milijuna kuna uplaćeno tamo. Pa ja nisam nikome govorio da uplati, oni jednostavno, ljudi su mene htjeli za predsjednika i uplaćivali su. Što? Pa gospodine, to vam je kazneno djelo. Niste platili prirez ni porez na te novce. A onda mi bit će to Milanović uplatio, to vaš šef. Ovo mi je on smjestio, ko da ne znam. Dobro, ali opet ste vi bili taj koji je podizao novce i trošio ih. Ja sam, a šta biste vi? Da ga pojede inflacija? A vidite kako banke propadaju. Budite ozbiljni malo. S Petrom Pripuzom ste potpisali izravnu pogodbu za odvoz smeća i s njegovom firmom CIOS i niste uopće raspisali natječaj. Šta će mi natječaj, mislim, kad Pripuz uvijek pobjedi. On najbolji za to. Što, hoćete vi možda taj posao? Ozbiljite se, gospodine Bandiću. Ja sam ozbiljan. Ja sam ćemo fino kod mene, pustite me sunskoka, ja vam kod kuće fino pečatiram to. I vi u svom kombi prenosite smeće. Pa vozimo mi smeće ovih dana, gospodine Bandiću. Pa nemojte tako, budite ozbiljni, nemojte tako za sebe govoriti. Vi ste ipak istražitelj, nemojte koristiti smeće. A šta ćemo više? Mislim, evo, pogledajte ministra financija, ali tako, on ima visoke škole, a proračun i dalje u banani. A ona kućanica i sve račune plaća svaki mjesec, sve na vrijeme. I kućon je, mužon je ispeglan i čist, djeca su na broju i sita. Dobro, a što je s računom vaše... Gospodine Bandić, Recite. jeste li vi u Jesam baš. kolovozu 2013. zaposlili stanovitu Slavicu K. na mjestu posebne savjetnice Zagrebačkog holdinga za financije? Jesam, pa što? Pa gospođa ima 5 razreda osnovne škole. Predsjednička kampanja iz 2009. Šta s njim? Pa, nakon kraja te kampanje, skroz do lipnja 2012. je još 24 milijuna kuna uplaćeno tamo. Pa ja nisam nikome govorio da uplati, oni jednostavno, ljudi su mene htjeli za predsjednika i uplaćivali su. Što? Pa gospodine, to vam je kazneno djelo. S Petrom Pripuzom ste potpisali izravnu pogodbu za odvoz smeća i s njegovom firmom CIOS i niste uopće raspisali natječaj. Šta će mi natječaj, mislim, kad Pripuz uvijek pobjedi. On najbolji za to. Što, hoćete vi možda taj posao? Ozbiljite se, gospodine Bandiću. Ja sam ozbiljan. Ja sam Platili prirez ni porez na te novce. A onda mi bit će to Milanović uplatio, to vaš šef. Ovo mi je on smjestio, ko da ne znam. Dobro, ali opet ste vi bili taj koji je podizao novce i trošio ih. Ja sam, a šta biste vi? Da ga pojede inflacija? A vidite kako banke propadaju. Budite ozbiljni malo.